Braći i sestre, evo nalazimo se u zatvoru, drugačije pretoriji. Ovo mjesto ovdje, ova prostor, ova tečnica, to je bilo zatvor gdje je bio smješten zatvornik Varava. Pilat ponudio judejima mogućnost da biraju između Varave i Krista. Izabrali su Varavu. Mi ćemo sada ući u tamnicu Hristovu gdje je Gospod naš bio zatočen. Ovo je mjesto gdje je Gospod naš Isus Hristos bio zatočen. To veoma lepo prikazuje ovaj mozaik koji se nalazi u tamnici.